Film govori o čovjeku koji živi na selu u periferiji Anadolije. Vukovi napadaju njegove ovce te ih on većinu izgubi. Čovjek želi bolju pušku, Mauzera, kako bi zaštitio svoje stado. Istovremeno se mora boriti sa bratom oko nasljedstva svog oca. Napraviti film o tradiciji, porodičnim problemima i nasljedstvu, prema riječima reditelja, bilo je izazovno. U posljednjem periodu preživljavamo teške trenutke što se tiče tradicije u istočnoj Anadoliji, jer je moderno doba u suprotnosti sa običajima u istočnoj Anadoliji. Ljudi žele da žive svoju tradiciju i zbog toga je bilo jako teško napraviti ovakav film. U okviru programa predpremijere serije ovogodišnjeg Sarajevo Film Festivala premijerno će biti prikazana dugo očekivana domaća serija Kosti. Nakon velikog uspjeha serije i filma Meso, Kosti dolaze kao drugi dio trilogije smještene u Banja Luci. Za festivalsku publiku i stručnu javnost ovo je jedinstvena prilika jer će ekskluzivno pogledati prve dvije epizode napete thriller drame. U fokusu su dva lika, dvojica koje nose isto ime, Kosta. Jedan je negdje na društvenoj, kako bi rekao, poziciji kotiran visoko, drugi je poprilično niskoj, tako da sa te dve strane možemo da osvjetlimo neki društveni kontekst, a fokus je u stvari na njihovim ličnim traumama. Kino Meeting Point dom je Sarajevo Film Festivala od njegovih samih početaka i jedna je od njegovih glavnih lokacija. 26. online izdanja festivala kino je prazno, ali svoju publiku ipak pronalazi širom svijeta. Iz kina se radi serija webinara koji imaju teme u vezi sa filmskom industrijom. Teme koje uključuju sve od načina finansiranja filmova do načina reprezentacije raznolikosti u smislu spolova, u smislu rase, u smislu političkog izražaja, pa sve do naravno pitanja koja se tiču toga kako će kompletna industrija izgledati u budućnosti. U Open Air programu publika na festivalskoj online platformi danas može pogledati i svjetsku premijeru filma Sjetit ćeš me se, kanadskog reditelja Erika Tisja.